i nećemo dopustiti ostacima jugokomunističkog sustava, nećemo dopustiti da nam sve to skupa dovede u pitanje. Nećemo dopustiti onima koji se vežu i sa crnim vragom protiv hrvatske slobode i hrvatske nezavisnosti. Ne samo sa crnim, nego i zelenim i žutim vragovima. Pa nije baš tako, dragi prijatelji. Nisu svi političari u Hrvatskoj postali bogati. Pa među njima ni ja. Najobičnije su laži, izmišljotine i pokušaj kompromitacije hrvatske slobode, hrvatske demokracije, mene osobno, da ja ili moja obitelj raspolaže sa nekakvih milijardskim vrijednostima. Kaži nam kako. Josip Perković sa 12-oricom su okrivljenih kriv je, jer je sa Franjom Tuđmanom, Gojkom Šuškom i ostalima osnovao koncentracijske logore za ubijanje muslimana tijekom rata u Bosni i Hercegovini. Jer je sa Franjom Tuđmanom i Gojkom Šuškom osnovao fašističku tvorevinu u takozvanu Republiku Herceg Bosnu. Jer je sa Franjom Tuđmanom sproveo plan od 200 bogatih obitelji. Jer je sa Franjom Tuđmanom i Gojkom Šuškom isplanirao i proveo zločine u Ahmićima. Jer je sa Franjom Tuđmanom i pizza majstorom Gojko Šuškom i konobarom Norcem isplanirao i proveo zločine protiv srpskog civilnog stanovništva u Gospiću i okolici. Jer je sa Franjom Tuđmanom, Gojkom Šuškom i sekretarom Narodne obrane Merčepom isplanirao i proveo ubojstva srpskih civila u Pakračkoj Poljani. Jer je u suradnji sa HDZ-om dijelio hrvatske putovnice najvećim srpskim kriminalcima upetljanih u ubojstvu Zorana Đinđića. Jer je sa Franjom Tuđmanom stvorio i obavještajnim aparatom uzdržavao kriminalce i ratne profitere Kutlu, Zagorca, Petraća, Gucića i Sanadera. Jer je sa Franjom Tuđmanom aktivno sudjelovao u prikrivanju ratnih zločina u Bosni i Hrvatskoj. Tuta, Štela, Kordić, Glavaš. Ubojstvo Đurekovića u Njemačkoj je samo formalno pravni razlog da, kad već to nismo u stanju napraviti sami, se napokon sprovede detuđmanizacija Hrvatske. U tome ti je stvar, znači to ne mogu.